Gozdnevnika je Vibor Handžić, vijećnik naše stranke u Gradskom vijeću grada Sarajeva. Dobro večer i dobrodošli. Hvala, dobro večer i vama. Naša stranka, evo čuli smo i u uvodnom prilogu, predložila je dakle, da se kandidira i treće ime za gradonačelnika koje bi bilo na neki način prihvatljivo svima, a dobilo i podršku tri vijećnika naše stranke. Špekulirali se već ko bi to možda mogao biti? Ja zaista nemam odgovor na to pitanje. Za sad nema nikakvo novo ime, tako da još je rano govoriti o takvoj situaciji. Večeras je sastanak stranaka, možda tu bude predloženo neko ime, postoji li ta mogućnost? Pa vidite, ja zaista ne znam. Ono što vam ja sa sigurnošću mogu reći da predstavnici naše stranke nisu na taj večerašnji sastanak otišli kako bi se priklonili, hajde tako da kažem, jednom od dva bloka. Mi smo svoje stavove jasno iznosili u javnosti. Dakle, povukli smo kandidaturu gospodina Fincija jer je postalo jasno da on nema podršku većine gradskih vijećnika. Također smo jasno rekli da nećemo participirati u izvršnoj vlasti grada Sarajeva. I također smo jasno rekli da nećemo biti u naredne 4 godine dio niti jednog bloka, već da ćemo djelovati nezavisno i podržavati dobre projekte i dobre programe. Evo da vidimo koje su moguće dakle, situacije i procedure. Što ukoliko ne bude postignut dogovor konkretno večeras, odnosno ukoliko niti jedan kandidat sutra ne bude imao dovoljan broj glasova, tačnije 15 koliko treba, kakve su dalje procedure u tom slučaju? Pa vidite, ima nekoliko, ajde tako žargonski da kažem, varijanti koje bi se mogle dogoditi. Moglo bi se desiti da mi na kolegiju sutra dogovorimo da se sednica eventualno odgodi za neki drugi dan ili bi, što je najgora moguća opcija, mogli opet ići u proceduru da nastavimo sa konstituirajućom sjednicom i da ona opet bude prekinuta i opet odgođena za neki drugi dan, što ne bi bilo dobro. To je stav, mislim, naše stranke. SDP i SBB insistiraju na izbor gradonačelnika iz šešira. Ako da nazovemo, kakav je vaš stav tu? Objektivno gledajući, dakle, zaista bilo je smiješno da gradonačelnik jednog glavnog grada bude izvučen iz šešira. Ono što ja znam sa kolegija, a i što sam čuo sada u ovom prilogu stav SDP-a i SBB-a, je da se nastavi sa drugom rundom dakle, izbora gradonačelnika, na što mi nismo pristali na kolegiju, dakle, taj prijedlog je odbijen, sjednica je prekinuta. Da li ona trebala biti prekinuta ili ne, ja to ne znam, jer poslovnik i statut nisu regulisali taj dio, ali prema tumačenju sekretara, dakle, statuta i poslovnika, dakle, ukoliko sjednica prekine, svaki na sljedećoj konstituirajućoj sjednici, svaki vijećnik može ponovo predložiti nekog drugog kandidata za gradonačelnika, što je po nama sasvim ispravno. Još jedna postoji mogućnost blokade, a to je recimo da za gradonačelnika bude izabran gospodin Stjepan Kljujić. On je vijećnik, dakle nedostajeće jedan vijećnik samim tim u gradskom vijeću. Koliko to dalje blokira sam proces nastavka konstituiranja svega, budući treba izabrati i dva dogradonačelnika ili tako i sazvati novu sjednicu? Pa vidite, to je djelomično tačno. Zato što se po poslovniku i statutu ne mogu formirati stalna radna tijela dok ne bude izabran gradonačelnik i njegovi zamjenici. Međutim, CIK je vjerovatno predvidio tu proceduru i to nije blokada u klasičnom smislu. Dakle, ukoliko bi gospodin Kljuć bio izabran za gradonačelnika, CIK bi se morao po hitnom postupku sastati, oduzeti njegov mandat i dodijeliti ga sljedećem sa liste za gradsko vijeće. Tako da to nije u klasičnom smislu blokada, dakle to je nešto što se moglo očekivati još od kada je gospodin Kljuć bio kandidiran za gradonačelnika grada Sarajeva. Ali dalje produžava cijeli proces. Da, svakako, odugovlači. Postoji li mogućnost, evo i ovo pitanje za kraj, odgađanja sjednice ukoliko ni sutra ne bude izabran gradonačelnik i znači li to da neće biti ni 6. aprilske nagrade tradicionalne, pa ni proračuna, koliko će grad nastaviti uopće funkcionirati? Ja opet ne mogu dati tačan odgovor na to pitanje. Postoji mogućnost, kao što sam rekao na početku svog gostovanja, da sjednica opet bude pomjerena. Međutim, evo što se tiče naše stranke, dakle, mi ćemo insistirati da se novi termin opet zakaže što prije, kao i na prošlom kolegiju. Dakle, mi smo naše stavove jasno rekli, tražimo da se predloži treće ime koje će biti opće prihvatljivo sa jasnim programom. Mi ćemo ga podržati. Naravno, mi isto ne želimo da se ne dodijeli 6. aprilska nagrada ili da se eventualno ne usvoji budžet grada Sarajeva. Odugovlačenje ovoga procesa ugrožava li na bilo koji način funkcioniranje grada? Evo za kraj. Pa, ako se tako posmatra, naravno da blokira funkcionisanje grada, ali to našoj stranci nije interes. Dakle, mi smo prišli na pola puta i želimo sa svima da se dogovaramo i da nađemo jedan zajednički jezik.
kako bi imali opće prihvaćenog gradonačelnika grada Sarajeva. Gospodine Handrić, hvala vam lijepo za izdvojeno vrijeme i gostovanje u Dnevniku TV1. Hvala puno što ste me pozvali. Prijatno. Molim lijepo.